Koalicijska lista HDZ-a HSP-a dr. Ante Starčević i Buza pobjednik je prvih hrvatskih izbora za Europski parlament. hdz lista dobila najviše glasova u 12 županija, na drugom mjestu je lista SDP, HNS i HSU, koja je najviše glasova dobila u 11 županija. Ono što je osim izborne pobjede HDZ obilježilo jučerašnje izbore, mali je odaziv birača, tek 20,84%. Najviše građana glasi dalo koalicijskoj listi HDZ-a, HSP-a, dr. Ante Starčević i Buza, koja je dobila 32,86% glasova i time osvojila šest mandata. Drugo mjesto zauzima lista vladajuće koalicije u zemlji koja je bez IDS-a dobila 32,07% glasova. Treći i jedini koji su uz ove dvije liste prešli prag su hrvatski laboristi stranka Rada, koja će s dobivenih 5,77% glasova imati jedinog zastupnika u Europskom parlamentu. U Osječko-Baranskoj županiji na izbore je izašlo 50.018 građana, odnosno 19,08%. Vladajuća stranka u županiji tek je na trećem mjestu po broju osvojenih glasova. Najveći broj glasova, 26,80%, dali su koalicijskoj listi SDP, HNS, HSU. Na drugom mjestu sa 25,64% glasova je lista HDZ, HSP, a doktorante Starčević i Buza. Na trećem mjestu, dakle sa 22,48% glasova liste je koalicije HDSSB, HDSSD te Zeleni Hrvatske. Ostale stranke dobile su značajno manji postotak glasova, pa je tako primjerice četvrta lista hrvatskih laborista stranke rada sa 4,35% glasova. Zbog nemara i nata HDSSB ovih vječnika općina Bilje mogla bi za tri dana izgubiti 2 milijuna kuna. Toliko je naime Fond za energetsku učinkovitost donirao općini za sanaciju divlje deponije, pothvat kojeg bi općina teško sama financirala. No iz nepoznatog razloga HDSSB ova većina iz općinskog vijeća nije na nedavnoj sjednici vijeća uvrstila prihvaćanje te donacije na dnevni red, što je nužna formalnost, pa niti nakon što je načelnica Ružica Bilkić tražila naknadno uvrštavanje. Načelnica Bilkić podsjeća da se samo do sredine tjedna može sazvati posljednja sjednica vijeća jer će ono poslije toga biti raspušteno zbog lokalnih izbora. Kako bi HDS beovcima ukazali na volju mještana organizirana je i peticija u kojoj su mještani bilja u velikom broju izrazili želju da se ova sredstva prihvate i deponija konačno sanira. Ministar znanosti, obrazovanja i sporta Željko Jovanović pustio je u rad mrežnu stranicu www.upisi.hr. Ta je čini službeno označio početak e-upisa u srednje škole. Prema njegovim riječima ovakav će sustav omogućiti da srednje obrazovanje svim učenicima postane dostupno pod jednakim uvjetima, a u skladu s njihovim sposobnostima i drugo omogućit će bolju umreženost svih sudionika upisnog procesa. Škole će imati manje administrativnog posla, a učenici će moći izabrati više škola i obrazovnih programa do 10 programa u najviše pet škola. Također moći će birati svoje prioritete, uspoređivati rang liste i prilagođavati ih s drugim kandidatima za upis. Na taj način moći će odabrati najbolju školu po svom izboru za koju će ispunjavati uvjete. 9. svibnja kreću prijave obrazovnih programa zaključivanje lista prioriteta je 26. lipnja a konačna ljestvica poretka 5. srpnja Odbojkaši Mursa Osijek zaustavljeni su u polufinalu do igravanja za prvaka Hrvatske od momčadi zagrebačke mladosti. Nakon domaćeg poraza od 2 3 u prvom susretu ove polufinalne serije, osjećani su poraženi i u drugom zagrebačkom susretu. Mladostaše su slavili rezultatom 3 na prema 1. Prva dva seta zagrebačani su lakoćom riješili u svoju korist 25-16 i 25-19. U trećoj dionici odbojkaši Mursa zaigrali su puno bolje i riješili tu dionicu 25-21 u svoju korist. Ipak Zagrepčani su bili smireniji i odlučni te su osvojili četvrti set rezultatom 25 na 23. U drugom polufinalu razigravaju mladost Kaštela i Rovinj. Rezultat nakon dva odigrana susreta je 1 na 1 u pobjedama, pa će odlučivati treći susret u Kaštelima. Značajnija promjena vremenskih prilika ne očekuje se niti utorak. Prevladava će sunčano, te vedro ili malo oblačno vrijeme, a samo će povremeno u unutrašnjosti biti umirene na oblake, ponajprije u zapadnim i sjeverozapadnim predjelima. U kopnjenoj će Hrvatskoj puhati slab istočnjak i jugoistočnjak, u Slavoniji i sjeveroistočnjak. Jutarnje temperature zraka u kopnenim će se predjelima kretati od 3 do 10, a u najtoplijem dijelu dana posvuda će biti toplo, na kopnu većinom između 16 i 21 stupanj celzijev